Udruga umjetnika koji slikaju ustima i nogama zastupljena je 48 zemalja širom svijeta putem partnera izdavača. Taj partner je Hrvatska izdavačka kuća umjetnika koji slikaju ustima i nogama, pokrenuta u listopadu 2004. godine. Slike umjetnika koji se za slikanje koristi ustima svijetu za sebe, oaza su mira, predanog rada koji za svrhu ima samo valjenje ljepotom, a to jest ono izvodišno umjetnost. Danas smo se ovdje okupili kako bi uživali u radovima umjetnice koja slika ustima, Marije Kubine Mužičević. Budući da je od rođenja boluje od artrovikoze, u potpunosti nekretna. Piše i crta te se služi osobnim računalom pomoću ustiju. Slikarstvom se susrela još kao dijete. Najviše voli slikati mrtvu prirodu i motive raznog cvijeća. Omiljene tehnice su joj akvarel, tempera i akrilna platna. Od 1.9.2006. stipendistica je Međunarodne udruge umjetnika koji slikaju ustima i nogama i od te godine do danas sudjelovala je na mnogim izložbama. Centar njenog stvaralaštva je opažanje stvarnog svijeta i pokušaj što vjernijeg prenašanja istog na platnu sa podacima osobnog stila. No ona ide dalje od figurativnog slikarstva prema pokušajima apstraktnog. Kako je njen način izražavanja uvijek u traženju novih oblika, polako ali sigurno prodire u svijet nefigurativnih motiva istražujući tako govor samih boja i oblika na platnu. Evo, večera se nalazimo u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku u Rijeci, na jednoj samostalnoj izložbi mojoj. Kao dijete sam još voljela se zabavljati i crtat, pa sam, eto, nakon školovanja što sam završila u Zagrebu u Centru za odgoj i obrazovanje Dubrava za grafičkog tehničara, nakon toga sam, eto, odlučila da ću se baviti slikarstvom, jer mi se to jako sviđa i ispunjava dušu čovjeka. Slikam ustima, a nekad je malo teže, nekad malo lakše, zavisi o motivu i o tehnici slikanja. Najviše volim slikat mrtvu prirodu, cvijeće i eto božićne motive koji, jer nam se uskoro približavaju blagdani i anđele. Nekad mi treba nekoliko dana, zavisi ako radim akrilom, a akvarel mi ide dosta brzo. A ovdje je trenutno izloženo otprilike 20 slika. Sve ukupno ih ima, brdo. Naravno, puno lakše organizirati izložbu, a ne bi imali što organizirati, što napraviti, da Marija Kristina ne doslovce kao da štanca te slike koje su jedna ljepše od druge, i mislim da ono u svakom slučaju zaslužuje i pohvalu i divljenje. Evo, čuli ste iz ovoga što je i ona pročitala, da to nije ona usmjerena samo na slikanje, nego na puno toga. Sam čestitati Mariji Kristini i zaželjeti njoj još puno lijepih slika. Bravo, Marija Kristina.